je zemlja susreta. Različite vjere, kulture i narodi ovdje stoljećima žive jedni uz druge. Ta raznolikost je bogatstvo, ali ujedno je i odgovornost. Ona nas poziva na dijalog, na slušanje i na suradnju u svemu što doprinosi miru i stabilnosti ovog društva. Barska nadbiskupija, kao i u prošlosti, pa je i sada, želi biti otvorena i spremna na suradnju. U dobrim odnosima želi biti s drugim vjerskim zajednicama i s državnim vlastima, jer tu vidimo važan doprinos, tu vidimo da možemo dati taj važan doprinos za opće dobro ovog mjesta, pa i širije. Takva suradnja jača povjerenje, pomaže rješavanju društvenih izazova i stvara prostor nade, osobito za mlade ljude. Nemojmo zaboraviti mlade ljude. Jako se malo govori o mladima. A mladi su potrebni naše pažnje. Moramo njih ohrabriti. Da ne misle samo negdje pobjeći, nego ostati. Trebamo mlade. Trebamo mladu snagu. Trebamo njih, a ovisi od nas da li zaista će oni ostati tu i da li će oni doprinijeti u buduće za ovo mjesto, za ovo društvo i za ovu državu. Imajmo ih uvijek u obzir. U vremenu obilježenom nesigurnostima, sukobima i podjelama, naša je zajednička zadaća čuvati mir, graditi povjerenje i promicati dostojanstvo svakoga čovjeka. Svi mi, dragi prisutni, i vjerske zajednice, državne institucije i međunarodni partneri imamo u tome važnu i nezamjenjivu ulogu. Uvijek to trebamo imati u obzir. Ovisi o meni kako će društvo sutra biti. Kad kažemo meni, o nama, o svima. Dajmo svaki naš doprinos. Zahvaljujem svima vama koji svojim radom i služenjem doprinosite kulturi poštovanja, dijaloga i suradnje. Neka božićna svjetlost donese mir u vaše obitelji, mudrost u vaše odluke i snagu u vaš svakodnevni rad. Još jednom dobrodošli u Barsku nadbiskupiju. Želim vam blagoslovljen Božić i Novu godinu, istinskim mirom, zdravljem i uspješnom suradnjom na dobro svih ljudi. Svi dobrodošli. Besečekini kuptule ne se kane bojo da ščipne fan, besečekini kuptu ćete dživ. Pra mir se kinjar, ne ščipe to mir si ukapro zoti, da se zoti ar taj cijeli tretan hapatan. Bog je taj koji upravlja našim koracima. Na albanskom je izraz dobro te doveo Bog. Mir se ju kapru zoti. Pratar sije u raj, juveći ju kapru zoti, kada šum te dašove tjući i kenikor ne bošte pija, već on te mu šuarve ete smurve, efe mire dveđelj, ureće ti par cijel te kini zoti. Te mo šuarite te smuri, te džajim gošlim, ne šarbimin toren da šurine zotit, efemija te džan forcen përto rritën hirit zotit ne përmjet durve tona. Gëzuar e për shumat Krishtit. Mirë se pasur.